Svake godine naša 4. osnovna škola Varaždin u svibnju proslavlja svoj rođendan. Ove godine slavi svoj 70. Povodom te okrugle obljetnice pitali smo učenike i djelatnike škole koja je njihova riječ za našu školu ili kojom riječju bi je opisali. Evo je što su nam oni rekli. Šaljiva! Matematika! Nezaboravna. Sigurno. Umjetnost. Pomaganje. Zdravlje. Složna. Topla. Kindness. Otvorena. Prijatelji. Sreća. Veselje. Zadovoljstvo. Maštovita. Poučna. Naša. Jedinstvena. Velebna. Druženje. Suradnja. Uzbudljiva. Zezanje. Posebna. Drugačija. Radost. Učenje. Uredana. Ljubav. Pažljiva. Podrška. Zabavna. Radosna. Pristupačna. Igra. Kreativnost. Dobra. Pametna. Zajedništvo. Empatija. Obitelj. Hvala. Šarena. Zahvalna. Smijeh. Raznolikost. Prijateljska. Srce. Pristojna. Zaigrana. Sport. Zusammen. Blagoslovljena. Velika. Crtanje. Žaba. Razumijevanje. Aktivna. Cvijeće. Djeca. Strpljenje. Zagrljaj. Pozitivna. Sloboda.